Dobar dan, dragi učenici. Srdačno vas pozdravlja učiteljica Marinela. Dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika. Za početak idemo se malo poigrati. Ja ću vam pročitati nekoliko rečenica, a vi trebate pogoditi o kojem je liku iz lektirnih dijela riječ. Pažljivo slušajte. Othranio me starac vijest. Braća su mi Ljutiša i Marun. Tražio sam istinu. Bravo, tako je, to je potjeh. Idemo dalje. Živi on sam na pustome morskome kraju i hvatao po vazdan ribe na koštanu udicu, jer se za mreže u onome kraju još nije znalo. Ko bi bio ovo? Koji je to lik? Ma tako je, djeco, pa to nam je ribar Palunko. Idemo vidjeti dalje. Jedna mala vila zlatne kose imala je vilinsku koprenu zbog koje je mogla letjeti u oblake. Koji je to lik? Mala vila zlatne kose vilinske koprene. Bravo, to je Kosjenka. Ono pod zidom spava golem čovjek, veći negoli najveći hrast u najvećoj šumi. Na tom čovjeku ogromni plašt od debela platna, a opasao se remenom od 5 hvati. U toga čovjeka glava velika kao najveći badanj, a brada kao 100 kukuruzovine. Tako je velik taj čovjek da bi tko pomislio, ono se crkveni toranj povalio uza zid. Koji je to lik? Ma bravo, djeco, pa vi sve znate. To je Regoč, tako je. Idemo dalje. Rukavci joj bijeli i vezeni kao krila lepirova, a sitne nožice kao banice. Ali kako bijaše zlobno pomislila, onako joj ostade u ustima gujin jezik. Tko je to? Tako je, to je Guja djevojka. Djevojka kojemu je ustima gujin jezik. Bravo. Ajmo još jedan. Na njima kožu si kapice i opančići, crveni kao plamenovi, kosa i brada sive kao pepeo, a oči žarke kao živi ugljen. Izlazi iz njih sve više i više iz plamena, svaka luč po jednog daje. Kako izlaze? Tako se smiju i vrište, prebacuju se po ognjištu, cikču od veselja i hvataju se u kola. Tko bi to bio? Ovo su likovi, nije samo jedan lik, ovo su likovi. Tako je, djeco, to su domaći. Iz kojih književnih dijela su ovi likovi? U kojoj knjizi se nalaze? Evo male pomoći ovdje. Tko je napisao ta dijela? Ovi likovi su svi iz dijela priče iz davnine. Jel' tako? I upravo se i nalaze u knjizi priče iz davnine, a svaki od njih ima svoju priču. Regoč, ribar Palunko i njegova žena, šuma Striborova. Tko je napisao ta dijela? Napisala ih je poznata spisateljica Ivana Brlić-Mažuranić. Tako je, djeco. Pa mi ćemo danas govoriti o pričama iz davnine i o Ivani Brlić-Mažuranić. Vi ste pročitali to lektirno dijelo. No idemo malo nešto porazgovarati još o spisateljici. Već smo mi nju puno puta spomenuli, no idemo se malo prisjetiti nešto o njoj. Ivana Brlić-Mažuranić rođena je 18. travnja 1874. godine u Ogulinu. Ona je hrvatska književnica koja je priznata u Hrvatskoj, ali poznata je u svijetu kao jedna od najznačajnijih spisateljica za djecu. Često je nazivaju i hrvatskim Andersenom. Evo nekih njezinih djela.
valjani i nevaljani, škola i praznici, priče iz davnine i čudnovate zgode Šegrta Hlapića koje smo pročitali u 3. razredu. Neki od njezinih dijela u pričama iz davnine je bio i Regoč, sjećate se? Pa evo, ja sam vam pripremila dijelo Regoč koje su izradili učenici nižih razreda zajedno uz pomoć učenika 4. razreda. Oni su prvo oslikali najvažnije događaje i onda su pomoću ovog programa Little Bird Tales napravili audiovizualnu bajku. Pa idemo se prisjetiti dijela Regoč pomoću ove audiovizualne bajke. Uključite svoje zvučnike, ugodno se smjestite i poslušajmo i pogledajmo. Regoč. Vila su se spustile sa neba. Jedna vila je bila za igranje od drugih vila i udaljila se je. Ta vila se zvala Kosjeka. Kosjeka je odputala daleko. Putovala je na svojim vrancu dugih 7 dana i 7 noći, dok nije ušla u jedan neobičan grad. Bio je to grad, hladan leden. Grad se zvao Legen. Po gradu razvaljene zidine, ali sve je bilo čudesno. Na jednom Kosjeka ugleda golemog diva kako spava pod zidom. Glava velika kao bure, a brada kao sto kukuruza. Bila je to Regoč, velik kao crkveni toranj. Nije imao drugog posla nego brojati kameni Legen brata. Kosjeka i Regoč brzo se sprijatelji i krenuli istraživati zajedno ljepote svijeta. Prema Kosinkine želji krenu su ispod zemlje. U podzemlju je sve bilo puno blaga. Kosinka je bila jako nadirana, te se udaljila od Regoča. Dotaknula je stup i urušila zemlju. Više nije mogla do Regoča od pokitla se blagom i odlučila umjeti. Njezina svjetiljka sve je slabije sjala, a Regoč, luda glava, zaboravio na Kosjeku i krenuo dalje. Steglo ga srce, a koš na ruku prazanje. Dostajala mu na vila i vratio se po nju. Krenuli su dalje i probili zemlju, te stigli u mjesto sa 2 sela. Tamo su živjeli čobani, seljani su bili posvađani. Seljani su odlučili probiti nasip vode s vode i potopiti 2. selo. Oba sela bila su potopljena. Regoč je svojim leđima zaustavio vodu, ali svi su bili mrtvi, osim malih čobana i šukun bake i šukun djeda. Regoč se uplašio staraca i naborenih lica i pobjegao u svoj legen za objek. Čobani su napravili novo selo i više se nikada nisu svađali. Kosjenka je živjela u kuli s čobanima, a Regoča nikada više nije vidjela. Kako se vama svidjelo djelo Regoč? Što mi možete ispričati o njemu? Koje biste književno djelo iz priča iz davnine izvojili kao najzanimljivije? Neki kažu Šuma Striborova,
neki kako je potjeh tražio istinu. Regoč, dobro. Otvorite sada vaše bilježnice iz hrvatskog videozapis. Napišite školski rad priče iz davnine Ivana Brlić-Mažuranić. I napišite poruku autorici ovog dijela. Kako vam se svidjelo, kako su vam se svidjela njezine priče iz priča iz davnine? Što vam se možda svidjelo, a što vam se nije svidjelo? Napišite joj poruku. Kada ste gotovi, pročitajte, ako se nalazite kod kuće, ovu poruku roditeljima, bratu ili sestri, a ako ste u školi, pročitajte na glas svojim prijateljima iz razreda. Svi su sigurno znatiželjni što vam se najviše svidjelo, a što vam se možda manje svidjelo. Možda ćete nekoga na taj način privući također da pročita priče iz davnine. Znamo svi koliko je čitanje važno i obogaćuje naš um. Sada imam jedan stvaralački zadatak za vas. Biće vam potrebno računalo. Vaš je zadatak, koristeći računalo, istražiti sve o Ivaninoj kući bajke u Ogulinu, te izraditi brošuru o tome. Ako niste znali da u Ogulinu postoji kuća bajki spoznate spisateljice Ivane Brlić-Mažuranić. Jednog dana, kada odlučite možda poći negdje na izlet s roditeljima i ne znate gdje biste, evo, možda se baš upravo zaputite u Ivaninu kuću bajki. A vaš današnji zadatak bit će, dakle, istražite sve o Ivaninoj kući bajke, te izradite brošuru. A što je to brošura? Idemo se prisjetiti. To je tanka knjižica koja sadrži nekakve aktualne teme, bitne informacije. Sjećate se kada smo govorili o brošuri, najčešće je onako podijeljena na nekakve tri stranice, ima naslovnu stranicu, pa vaša naslovna stranica naravno bit će Ivanina kuća bajke. I onda ćete oslikati. Brošura sadrži nešto teksta i slike. Tekst sa najbitnijim informacijama. Baš se veselim vidjeti vaše brošure. Pazite što smo rekli, brošura osobe koja je čita. Sretno, dragi učenici, i sigurna sam da će vaše brošure biti izvrsne. To bi bilo sve za danas i dalje mi ostavite vrijedni i marljivi i marljivo čitajte knjige. Čitajući rastete.